Ovo je mjesto u 10. osnovnoj školi u Bijeloj gdje učenici putnici na veoma kreativan način provode vrijeme dok čekaju početak nastave ili autobus za odlazak kući. Kutak za slobodan trenutak zajednički je naziv za prostor u ovoj školi koji je nastao kao rezultat kreativnih ideja svih zainteresovanih aktera, pomalo učenika, nastavnika svakako, na čelu sa direktorom Petrom Mendešom, roditelja, ljudi zaposlenih vani, nevladinih organizacija. Kutak smo, došli smo do ideje uz prijedloge učeničkog vijeća, odnosno vijeća učenika i roditelja naše škole, koji su, nažalost, neki već i odselili primjere i dobre prakse iz svijeta. Ja uvijek volim saslušati i volim ako mogu nešto primijeniti u našem prostoru. Direktor Mendeš objašnjava da je očigledno dobra ideja pobudila podršku svih onih koji imaju bilo kakve veze sa školom i šire, pa su se uključili u punom kapacitetu, tako da ovaj kutak više ne okuplja samo učenike putnike, mada je prevashodno njihov. Definitivno mi je lijepo, volim igrati šah i tako igrice, kad bude i drugih. I misliš da je ovo nešto dobro? Pa da, definitivno. Prije je bilo malo dosadno jer nismo ništa imali raditi, samo onako sjedili i pričali. Sad imamo, eto, zahvaljujući školi imamo i stolni tenis i kutak gdje djeca mlađa i starija dolaze gledati TV, pa ne znam, imaju i kompjuter pa sjede, imaju i slatkiše i hranu i tak. Ponekad djeca igraju i šah i karte, pa tak obično provode kreativno vrijeme. Direktor dodaje da su značaj kutka prepoznali i roditelji učenika putnika. Žele da njihova djeca u ovome vremenu koje provode u školi imaju osjećaj slobode, komfornosti, udobnosti, interesovanje, ono koje njima je interesantno. Mi možemo kroz programe koje smo im ponudili vidjeti da se na svim dijelovima nalazi jedna grupa učenika. Znači, neki vole ovdje stalni tenis, neki vole slikavati, neki vole pustiti glazbu, neki vole gledati film, neki vole društvene igrice, šah, mice, domine, ne ljudice, čovječe. Ova priručna biblioteka je posebno važan dio ukupnih kreativnih sadržaja kutka. Također i sportske igre u dvorani, naglašava direktor Mendeš. Bibalton i određeni prostor koji je prilagođen da se s loptom igra i sa nekim pomagalima za sport. Kod učenika koji najviše tu sada provode vremena, to su naši putnici. Mi više od 80% učenika imamo putnika. Kad spomenem da smo nekih 13-14 sela aktivnih koji su naši učenici, čekanje i ranije dolazak u školu je prilagođen na taj način da oni sami sebi mogu uzeti neki od materijala, zabave, uključiti program i pratiti. Na stolovima u kutku uvijek je i neko posluženje, kaže direktor, vodimo računa da to bude zdrava hrana. U radionici se izrađuju predmeti koji se nerijetko i prodaju, a novac naravno ide za neke fine, humane i praktične stvari. Mendeš se zahvaljuje svima koji pomažu i naglašava da nikada niko od nastavnika nije zatražio novac. Nije teško dokazati da se rezultati funkcionisanja kutka odražavaju i na nastavu, ističući da ova škola inače bilježi dobre rezultate. Ako samo spomenem da smo mi u prošloj godini imali među prva tri mjesta engleski, biologiju, fiziku, kemiju, da smo u matematici 6. i 7., da imamo u sportu škola sa 169 učenika, da mi imamo 2-3 prva mjesta, evo iz nedavno završeno natjecanje Liga u rukometu, bili smo druga. I na kraju u priči o kutku za slobodan trenutak dvije pametne ploče unapređuju nastavu u 10. osnovnoj školi do nivoa tekovina kakve se mnogo više sreću u zapadnoj Europi nego ovdje kod nas.